Opet pričao da ti ja bude. Srce, to je stvar koju treba vidjeti cijela Hrvatska i šire. I uopće taj način rada sa ljudima koji imaju, dajmo reći, takav jedan problem u životu kao što je cerebralna paraliza i ljudi sa posebnim potrebama. Velika je stvar kad znaju pjesme i tekstove tvojih pjesama. Nisam još vidio predstavu, dobio sam snimku pa ću pogledati. Kažu da je izuzetno emotivna ideja, da je od smijeha do suza. Treba bi u svim gradovima da se pokaže i možda će to potaknuti drugi. Ima mladih ljudi koji se žele baviti sa svojim, možemo reći čak i vršnjacima, koji jednostavno ponekad je posebna potreba i dar. Nemojmo to uzeti kao malo. Uvijek Bog zna za što nekoga napravi niskima nekog visokim. Tako je to trebalo. A ne okrenuti glavu i proći kao ništa nisam. Moram reći vam, to je najvažnije.